kilograma u 9 mjeseci. Boris boluje od multiple skleroze, ali se izvukao iz kolica. A 65-godišnji Marinko prati tempo duplo mlađih od sebe. I sve to zbog street workouta, pokreta koji svakoga dana ima sve više poklonika. Možda ste ih i vidjeli u nekom kvartu, parku. Tijela su doveli do savršenstva, a vježbe koje izvode doista ostavljaju bez daha. I što je najbolje u cijeloj priči, da bi to postigli nisu morali uložiti apsolutno ništa osim svog vremena. Ni skupu opremu, ni članarinu. Pridružila im se i naša Ema Branica. Pogledajte kako je njoj to pošlo za rukom. Da prokosiš gravitaciji, ništa više. To je to. Nema filozofije. Ako si uporan, uspjeh. U ovaj sport ne morate uložiti ni kunu, nema članarine ni skupe opreme. Nema nadmetanja. Svi radimo zajedno, svako svakome pomaže. Novom pokretu u uličnom vježbanju pridružio se i nježniji spol, ali i oni koji na taj način provode svoje dane u mirovini. Koliko imate godina ako nije tajna? Ništa, 65. 65? Da. I možete sve ovo? Sve I nije ovo. teško? Ne. Kako to? To jednostavno radim šta hoćete da izvedim. Evo. Iako većina vježbi djeluje gotovo neizvedivo rekreativcu ili potpunom amateru. Ajde, do 90 stupnja. Gdje je 90? To. Uz dovoljnu upornost sve je moguće. Boris boluje od multiple skleroze, a street workout ga je izvukao iz kolica i osovio na noge. Impossible doesn't exist, što je i moto ove zajednice ovdje, da nemoguće ne postoji. 30 timova se oformilo u posljednje 2 godine diljem Hrvatske. Čuo sam za to preko drugih prijatelja, dakle, koji su trenirali u teretani u kojoj sam ja išao, a kako sam radio u teretani bodyweight, u biti sam skužio da nema smisla, plaća članarinu za nešto što možeš raditi bilo di, bilo kad. Posao u banci i 8 sati sjedanja Petrov je cijeli dan i baš svaki dan poslije posla odlazi na omiljeno mjesto, Svetice. Promoviramo, dakle, zdrav način života, druženje, jednakost među ljudima. Imamo i izreku tu na Sveticama, dakle, ego ostavljaš na ulazu, pokupi ga kad ideš doma. Tamo je na skromnom vježbalištu i nastao hrvatski street workout pokret. Evo dečki sa Svetica. To je to druženje o kojem smo pričali, jel? Pozitiva čista, nema negativne energije. To je to. Mjesto je to na koje je svaki dan dolazilo sve više i više ljudi vježbati. Glas o novom načinu treninga prenosio se usmenom predajom. Ove šipke ovdje stoje, što se vidi po priloženom, u kakvom su stanju, ali tu su još, a više od 35 godina su ovdje te štange i ljudi ih koriste. Tako da je tu i krenulo, ali su tu najprije i postavili nam šipke. A onda je došla ideja o formiranju prave zajednice. Dali su je naziv Svetice Street Workout. Biti pravi član nije uvjet kako biste mogli doći ovdje. 90% ljudi ovdje nisu članovi Svetice Workouta, ali treniramo svi zajedno. Na drugoj strani grada, na Trnovčici, nastale su Turnover barabe, opasnog naziva, ali dobrih namjera. Turnover je započet što nam je kompletno igralište bilo zapušteno. Nogomet je totalno nesto iz našeg kvarta, a mi smo htjeli sve to skupa vratiti, jer kvart u kojem su igrališta prazna je mrtav kvart. Pa su odlučili da moraju promijeniti stvari. Počeli su s akcijama u kojima je svatko odvojio onoliko koliko može. Novac su donirali školi kako bi pomogli u kupnji golova i koševa. Motivaciju dobili ideju da napravimo u svom kvartu park za vježbanje, da je dostupan. Kad se šetaš kroz kvart da možeš napraviti trening. Svaki dan, bilo ljeto ili zima, oni su tu. Po zimi isto dođemo ovdje, uzmemo lopate, snijeg, razgrnemo, rukavice staviš i treniraš. Obučeš se malo bolje, ali zagriješ se nakon nekog vremena. I ne samo da su izmijenili svoj kvart, već i sebe. Ivan je imao 93 kg. Počeo je vježbati prije 9 mjeseci. Nije me sram to reći, to je to. Samo sam jeo i na kompjuteru bio, to je sve što sam radio. Sada ima 15 kg manje i izvodi ono za što je mislio da nikada neće moći. Šta me tjera? Hoću izgledat lijepo, neću biti debel, ne sviđa mi se to i hoću uspjeti u životu naravno. Cilj mi je policija ili vojska, nešto od tog dvoje. Tako da napravit ću rezultat, da odem tamo, da si ostvarim životni san. Ja sam Bruno Bogdan, imam 19 godina, voditelj sam street workout tima Bartiste na Jarunu.
I danas smo se okupili ovdje uz potporu Saveza i mnogih drugih timova u Zagrebu kako bi potpomogli u humanitarnoj akciji za malu Petri Pejić koja ima 2 godine i koja je oboljela od tumora na mozgu. Na Jarunu su se okupili članovi raznih timova. Zajedno odrađuju trening koji nema za cilj samo definiciju mišića. Povlačenje preko šipke, to je ruski zgib. To je jedna od vježbi za cijelo tijelo koja uključuje doslovno svaki mišić gornjeg dijela tijela. Street workout sastoji se od vježbi koje svi znamo, trbušnjaka, sklekova, čučnjava, ali i od nekih gimnastičkih i akrobatskih elemenata. Zove se L-sit. Znači, ideja je podignuti se na razboj i noge podići po 90 stupnjeva u odnosu na tijelo. Kako bi vježba postala još malo zahtjevnija, noge se dižu sve više i više. Većina vježbi su dobro poznate iz drugih sportova, ali iz mjeseca u mjesec ima ih sve više. To je sport u kojem možete smisliti vlastiti element, dati mu ime i nadati se da je dovoljno dobar jer će se tako izvoditi diljem svijeta. Po cijeli dan sam igrao igrice, normalno ništa korisnog. I poznao sam dečke, onda sam više na Jarunu. Skoro svaki dan treniram po 1,5 do 2. Sada je suvoditelj kvartovskog tima. Da biste postigli ovu razinu vještine potrebno je minimalno 5 mjeseci vježbanja. Kada svladate osnove, sve je moguće. Počeo sam vježbati prije 20 godina i sa sve vrijeme vježbanja smatram da je to uspješno i da nikad nije kasno. Dovoljan dokaz je da je gospodin Vasilj svoje prve pokrete na šipkama napravio sa 40 godina. Kako sam čuo prvi put? Pa vidio sam kako ljudi rade, čitao, gledao. Svidjelo mi se i to me jednostavno zadovoljava, čini mi dobro. Ima 65 godina i uspješno trenira istim tempom sa znatno mlađima od sebe. Baš poput Borisa, a on se doduše godištem ne razlikuje od ostalih. Ja sam Boris Borković sa Borongaja, bolujem od multiple, tu sam došao prije 1,5 godine. Nisam mogao apsolutno ništa, prijatelj me nosio, jer jednostavno multipla je takva, mišići odlaze, jednostavno i depresija i sve. Počeo je s 1 do 2 skleka trbušnjacima i malo po malo činio je stvari koje prije jednostavno nije mogao. Oporavila mi se ravnoteža, stoji na glavi bez problema, sad sam počeo stajati na rukama i tako. Pa jednostavno pozitivna volja pokreće još pozitivniju stvar. Okruženje i pomoć kolega vježbača u naumu da uspije bila je njegova čarobna formula. Nije mogao hodati, a sada izvodi zahtjevne elemente noseći svoje kolege. U prijevodu, na njemu visi 150 kg. I sve mora biti sa smiješkom. Osjećaj je savršen, kad ja mogu se dodavati sa djetetom, sa nogometnom loptom. Pa jednostavno, ja nisam još sam sa sobom, da ja mogu napraviti to što radim, praktički ja nisam ni svjestan. Svaki početak je težak, kažu, no ovaj je za mene bio posebno zahtjevan. Visiš skroz, to i... Dižiš se gore. Da. Ajde. Dobro. I sad se povučeš gore. Ajde, stavi noge. Ajmo sad. Opa! Bravo. Ajde, još jedan. I to je kraj! Uvjeravali su me da je tako na početku, dok sam se ja izvlačila na to da sam žena. Ma svako počne s 1, 2, 3 i brzo ide pomak. Za tjedan dana radiš duplo više, kroz tjedan dana radiš još više. A onda sam isprobala element koji se zove dip. Djeluje jednostavno, ali ako imate ruke koje godinama lupaju o tipkovnicu i ništa više, dobit ćete ovo. Ajmo. Eto, i sad dole. A noge? Dublje. Ma ne vjerujem. Jer ovdje samo ruke uključiš, znači dok god nisi skroz dole došla, nisi uključila ramena. Ovdje ti još samo ruke radi. Znači kada trebam doći do kud? Pa moraš bar 90 stupnjeva. Ajde, do 90 stupnjeva. Gdje je 90? To. To, našla sam 90. Imidž sam ipak popravila sa sklekovima i čučnjevima. Djevojkama je dakako puno teže u početku. Možda je i to razlog zašto ih u svakoj ekipi ima jako malo. Nema nas baš puno, ali na Jarunu nas ima 3-4, povećava se broj s vremenom, dolaze cure, zanimaju se. U početku su malo sramežljive i ne usude se jer zapravo nemaju još snagu.
I dok Teja na Jarunu ima žensko pojačanje, Ivana Strnovčice u tome sama, bar što se prijateljica tiče. Ne radimo je mi iste vježbe koji dečki, ima i lakših vježbi s kojima se kreće, pa naravno i oni nam pomognu, to jest meni, ne radim ja sve sama. Upravo međusobno pomaganje i zajedništvo glavna su filozofija street workout pokreta u bilo kojem kvartu, bilo kojeg grada. Street workout je napravio to da je vježbanje i druženje donio u lokalnu zajednicu, znači na cestu, gdje mladi imaju najvećih problema i znači nijakve ustanove ne mogu toliko pomoći u tome jer se upravo ne nalaze tamo gdje ta djeca lutaju, a to je na cesti, a mi smo tu. Street workout je tu i street workout radi sa djecom na ulici, pokušava ih izvesti na pravi put putem vježbe. I svi koji su se u taj pokret uključili kako bi promovirali ovaj sport, pa čak i njime pomogli nekome, rade to, kažu, iz ljubavi. 30 ekipa, koliko ih je u Hrvatskoj, stvorila je Street Workout Savez. Jednostavno ekipa daje ogromnu energiju u savez, u te projekte bez da išta očekuje zauzvrat. I to sad, taj način razmišljanja želimo proširiti među mlađe dečke. I uspijevaju u tome. Ekipa s Jaruna, osim što se družila cijelo popodne, nesebično je sudjelovala u humanitarnoj akciji za malu Petru s početka priče. Procjenjujemo da ima nekakvih 1000 kuna dobrotvornih priloga, ali evo budemo još točno prebrojali pa ćemo vidjeti. Baš kao što u svakom sportu možete biti prvi, to je moguće i u street workoutu. Prvo svjetsko natjecanje organizirano je u Latviji 2011. godine, a na posljednjem u Moskvi je svoj talent pokazao i Matej. 14 različitih država, 32 natjecatelja, od kojih sam ja bio 24. Iskreno nisam zadovoljan, ali lijepo iskustvo. Njegova ekipa se zove Street Brothers. Kao projekt za mlade financira ih Europska komisija. Njima je cilj privući što više srednjoškolaca, ali i ostalih da se priključe i jednostavno brinu o svojem tijelu. Koristi su višestruke. To mi je kao neki ispušni ventil, znači ili poslije škole kad sam ili ljut ili mi se spava ili nešto, odlučim rađe doći na trening i iskoristiti vrijeme da i tijelo dobije neko zdravlje. Znači ne samo moždane vijuge, nego i fizička neka spremnost. Biti na zraku, družiti se i pritom činiti dobro za sebe i druge njihov je moto. Slobodno vrijeme rađe će provesti u kvartovskim parkovima, a ne kafićima, i to potpuno besplatno, oslanjajući se jedni na druge. Street Workout!